Dobro jutro, e se vidimo. Lijepo vas sve pozdravljam u ime Muzejsko-dokumentacijskog centra. Evo još jedan put, nikad dovoljno pozdrava. Dobro nam došli na našu drugu radionicu koju organiziramo unutar sustava muzeja, a tiče se primjene i održavanja pravilnika za obradu baštinske građe u knjižnicama, arhivima i muzejima. Evo, ja ću sad samo podijeliti sa vama prezentaciju. Evo, ja sam Snježana Radovanija Mileusnić i danas ćemo dakle govoriti o tematici uvoda u testiranje pravilnika za opis i pristup u knjižnicama. Kao što smo rekli, ovo je naša druga Zoom radionica. Posvetit ćemo ju jednoj novoj etapi koja se tiče održavanja, nadopune i primjene KAM-a u muzejskoj zajednici, ali ne samo u muzejskoj, nego u baštinskim institucijama. A to je nakon što znate da je u lipnju prošle godine, dakle objavljena konačna i završna verzija pravilnika za opis i pristup građi u knjižnicama. Ovdje sam vam na ovome slajdu stavila ove pristupnice za oni koji možda nisu još pogledali ili se nisu informirali, ali sumnjam da takvih ima među vama. Jer pristup je besplatan, trebate se registrirati, pogledati i istražiti. Dakle, ovu ćemo radionicu razgovarati sa našim vrsnim stručnjacima koji se s tim bave kontinuirano gotovo od samih početaka rada na KAM-u u okviru edukacije o tome što je KAM, kako se primjenjuje i ovoj sljedećoj etapi, a to je testiranje, dakle konkretnog testiranja u baštinskim institucijama, kako bi se uočilo koliko je on zapravo primjenjiv u tim različitim informacijskim sustavima koji se koriste u AKM zajednici, a pogotovo u našoj muzejskoj koja je dosta šaroliko. Kao što vidite u ovoj najavi, radionica je ova i kao i sam KAM je dakle namijenjen svim stručnim djelatnicima u muzejima, dakle koji rade na različitoj vrsti muzejske, dokumentacijske, knjižnične i arhivske građe koja se može naći u našim muzejskim institucijama. Kao što znate, dakle, mi već i imamo dosta tih edukativnih materijala. Oni su isto besplatno dostupni, možete ih vidjeti na ovim poveznicama, dakle na stranicama KAM-a. Ova druga na YouTube-u, što je kolegica Validja već spomenula, dakle, prošlu radionicu organiziranu u okviru MDC-a koju smo održali prije godinu dana je dostupna na YouTube-u kanalu Muzejskog dokumentacijskog centra. Evo, današnji predavači, predavačice, stručnjakinje koje će voditi današnju radionicu su kolegica Jelena Balog-Vojak, muzejska savjetnica, dokumentaristica iz Hrvatskog povijesnog muzeja, stalna članica višegodišnja i stručnog i stalnog odbora na izradi KAM-a, koja je inače koju ste sigurno već upoznali, tim više što je evo upravo završila jedan vrlo naporan, ali uspješan ciklus edukativnih radionica regionalnih koje je kolegica obavila po našim regijama, pa je tako vas već posjetila u vašim muzejima u Splitu, Zadru, Osijeku i Puli. Jelena? Rijeci. Bravo, mislim Pula mi u glavi. I druga naša predavačica je kolegica Ivana Gržina, viša kustosica iz Strossmayerove galerije starih majstora HAZU, koja je također članica našeg stalnog odbora za održavanje i primjenu pravilnika, koja će vas malo provesti kroz ove primjere likovne građe, što ste vi iskazali kao posebnu potrebu na našoj zadnjoj radionici, da biste voljeli vidjeti kako to funkcionira, kako to se može provesti obrada vaše građe upotrebom KAM-a, čisto da se malo osnažite, ohrabrite i da vidite da zapravo KAM nije nešto što vam otežava vaš stručni rad, nego je zapravo zamišljen, osmišljen i napravljen tako da vam
zapravo olakša i pomogne u vašem stručnom radu na obradi vaše građe za koju ste zaduženi. S nama je trebala biti u uvodu i kolegica Ana Vukadin, koja je doktorica Ana Vukadin, koja je urednica našeg pravilnika. Inače je knjižničarska savjetnica, ali je primarno i povjesničarka umjetnosti, tako da ima snažno izražen senzibilitet prema našoj muzejskoj zajednici i građi, i jako puno razumijevanja, jako smo puno radili u međusobnoj komunikaciji. No međutim, evo, hvala Bogu, nije korona, ali je viroza i kolegica se ispričala, tako da neće, nažalost, danas biti s nama, a ona je zapravo htjela vas uvesti u kamp, koje je u njegovo mrežno izdanje i jedino i mrežno, vas malo provest kroz njegovu strukturu, uvod, sadržaj, ali evo onda će taj dio ukratko vas upoznat naša kolegica Jelena. Kao što je već rekla kolegica Iva, lijepo vas molim da svoje upite, svoja pitanja navedete u čatu ili ih zabilježete na papirić, pa ćemo tome se posvetiti pred kraj radionice, jer ostavili smo dosta vremena i za taj dio, za vaša pitanja, za vaše sugestije, izmjenu iskustava, pa vas molim da onda ili na papirić ili napišete u čatu. A oni koji žele potvrdu za sudjelovanje na radionici, molim lijepo pošaljite na moj mail. Ja sam Snježana Radovanja Mileusnić, srado@mdc.hr. Ja ću vam još napisati u čatu. Evo, ovaj naš program. Dakle, ovo smo obavili vrlo uspješno i gotovi smo. Kolegica Anu smo ispričali, ali će nam kolegica Jelena, koja će nam zapravo odraditi veliki dio da vam predstavi uopće što je to testiranje, kako se provodi, zašto, šta je to pravilnik, i naša kolegica Ivana, koja će na jednom primjeru ili nekoliko njih pokazati kako to zapravo radimo. I evo, kao što vidite, predvidjeli smo i za našu zajedničku komunikaciju. Evo, toliko od mene. Hvala vam lijepo što ste se prijavili i što ćete se s nama danas zajedno družiti. I ja onda sad pozivam kolegicu Jelenu da nam se pridruži i da počne. Jelena, izvoli. Evo, lijepi pozdrav svima. Ja ću samo ugasiti video da mi ne opterećuje internet. Sad ćemo podijeliti... hvala Snježana. Da podijelim ekran. Evo, još jedan put, znači, sve vas lijepo pozdravljam na ovoj radionici o primjeni i testiranju pravilnika u muzejskim ustanovama. Kao što je Snježana u uvodu spomenula, dakle, objavljena je ta konačna verzija pravilnika i slijedi zapravo period njegovog testiranja. Iako je radionica o KAM pravilniku već bilo nemali broj, mislim da nikad nije suvišno ponovno podsjetiti ukratko na to što taj pravilnik je, što on nije, pogotovo obzirom na to da se on zove pravilnik i može u konačnici izazvati zbog svog naslova određene zabune. Dakle, KAM pravilnik predstavlja jedan alat koji nam treba služiti za obradu građe u knjižnicama, arhivima i muzejima na način da nam daje upute kako ćemo mi oblikovati podatke koji su propisani pravilnikom o dokumentaciji kada se naravno radi o muzejskoj zajednici. Možemo slobodno reći da on zapravo predstavlja jednu nadogradnju tog našeg pravilnika o sadržaju i načinu vođenja muzejske dokumentacije o muzejskoj građi. I ono što je jako važno istaknuti, da uvijek uvažava različitosti pojedinih struka. Dakle, on nipošto nije neki podzakonski akt, nije na nikoji način u koliziji sa našim pravnim aktima, sa pravilnikom o vođenju dokumentacije. Isto tako, on ne zahtijeva nekakvu trenutnu izmjenu svih postojećih zapisa u bilo kojem informacijskom sustavu u kojem vi obrađujete vašu građu,
I na kraju on nije neki novi informacijski sustav za obradu građe. Zašto uopće imati KAM? Zato što nam on omogućuje jedan jedinstven pristup u obradi građe koji bi zapravo nam omogućio jedan osnovni set podataka koji bi bio isti za sve vrste građe, neovisno o tome gdje se ta građa čuva, kroz koji sustav se obrađuje i tko je osoba koja tu građu obrađuje. Dakle, on uključuje nekoliko elemenata, dakle razmjenu i dijeljenje podataka, integraciju i ponovnu upotrebu tih podataka, zatim racionalizaciju naših poslovnih procesa i na kraju bolju prezentaciju i širu dostupnost građe, jer mi nikad ne smijemo zaboraviti da građa koju u našim ustanovama obrađujemo, mi ju ne obrađujemo radi same građe, ne obrađujemo je radi sebe, nego radi naših korisnika i cilj svake takve obrade građe u stvari treba biti što šira dostupnost našim korisnicima. Što je to što mi KAM-om opisujemo? Mi opisujemo različite jedinice opisa. Razlikujemo 4 različite jedinice opisa, to je jedinica građe, agent, mjesto i vremenski raspon. I sljedeće što još možemo opisati KAM-om, to su međusobni odnosi između pojedinih jedinica opisa, primjerice odnos dijela i dijela, odnos dijela i agenta ili odnos recimo agenta i mjesta i slično. Tu bi na početku svakako htjela ponoviti tu razliku u terminologiji između muzejskog predmeta ili kulturnog objekta kao pojma koji se pojavljuje u samom pravilniku. Znači, naš Zakon o muzejima definira točno što je to muzejska građa, što je to muzejski predmet. Međutim, u KAM pravilniku nalaze se termini kulturni objekti, odnosno prirodoslovni objekti. Razlog je taj što se pravilnik kad je rađen, zapravo se pristupalo njemu kao jednoj cjelini koja treba pokriti zapravo 3 različite zajednice, arhive, knjižnice i muzeje. I na neki način se nastojalo kroz sam pravilnik maksimalno izbjegavati pojmove kao što je muzejska građa, arhivsko gradivo ili knjižnična građa, upravo zato da se nekako postigne to jedno zajedništvo. Pa za potrebe pravilnika određeni termini su promijenjeni. Stoga kad koristite sam pravilnik, važno je najprije pogledati njegov rječnik gdje su pojedini termini detaljnije objašnjeni, pogotovo zato što dolazi i do nekih promjena gdje određeni termini koji u jednoj zajednici imaju jedno značenje, a u drugoj zajednici imaju neko drugo značenje, tu su objašnjeni u kontekstu samog pravilnika. Pravilnik je izuzetno opširan, znači s obzirom da treba pokriti i muzejsku i knjižničnu i arhivsku zajednicu, odnosno građu koja se tamo obrađuje, rezultat je da sadrži veliki broj pravila. Kad bi ga isprintali kao nekakvu knjigu, on bi brojao preko 800 stranica, što zvuči strašno puno, no međutim, on nije u tiskanom nego u online obliku i omogućava različite mogućnosti filtriranja kako bismo mi kada ga koristimo mogli dobiti van samo ona pravila koja su nama potrebna za onu vrstu građe koju u tom trenutku obrađujemo. Može se dakle filtrirati prema vrsti građe, prema razini opisa, prema vrsti agenta, prema obveznosti elemenata opisa, prema obliku sadržaja i prema vrsti medija. Također može se filtrirati pojedinačno prema jednom od filtera ili se filteri mogu međusobno kombinirati.
Ovako izgleda sučelje pravilnika kada se prijavite. Znači, sa lijeve strane je popis poglavlja, a sa desne strane su ta polja za filtriranje koje sam spomenula, koja evo izgledaju ovako. Dakle, može se filtrirati samo prema jednom od navedenih polja ili se mogu međusobno kombinirati, pa možemo filtrirati recimo prema vrsti jedinice građe i prema obveznosti elemenata kako bismo suzili broj elemenata koji ćemo gledati, da se u tome ne pogubimo. Znači, kada govorimo o obveznosti, imamo nekoliko varijanti: obvezno kad je primjenjivo, obvezno kad je primjenjivo i dostupno, nije obvezno ili obvezno pod određenim uvjetima. Zatim, za oblik sadržaja, tu su isto navedeni kriteriji prema kojima se oblik sadržaja može filtrirati i također prema različitim vrstama medija, tipa tiskani, audio, video i tako dalje. Znači, doista ovisno o građi koju trebate obraditi, možete si dosta detaljno isfiltrirati i ne morate se onda opterećivati onim elementima opisa koji vam za vašu vrstu građe u tom trenutku nisu bitni. Ovo je jedan primjer filtriranja, znači za kulturne objekte, obvezno pod određenim uvjetima, i onda tu dobivamo dakle taj popis elemenata koji ćemo u tom trenutku koristiti. Ono što možete primijetiti možda je da redni brojevi poglavlja, znači ovo 1.8 pa 2.12, znači to prva brojka označava dakle broj poglavlja, možete primijetiti da ne idu baš posve po redu, odnosno da imamo preskok tu do broja 10. Razlog je tome taj što poglavlja od 1 do 6 se zapravo tiču opisa jedinice građe, a poglavlja 7, 8 i 9 tiču se opisa agenta, mjesta i vremenskog raspona. Dakle, sadrže elemente za opise tih jedinica opisa, a ne jedinice građe, a poglavlje 10 je vezano za opis jedinice građe jer opisuje zapravo odnose između jedinice građe i nekih drugih jedinica opisa. Ovako bi izgledao filter za prirodoslovne objekte. Dakle, možemo vidjeti da i prirodoslovni objekti, premda u manjem opsegu, ipak također imaju ovdje elemente opisa koji odgovaraju toj vrsti građe i mogu se dakle opisati putem pravila iz KAM-a. Ono što je za muzejsku zajednicu u Hrvatskoj posebno specifično je da je ona izuzetno raznolika. Dakle, imamo ukupno 6 različitih vrsta muzeja i preko 250 muzejskih institucija i još onda uz to i više različitih informacijskih sustava za obradu građe koji se u tim muzejima koriste. Kada to složimo grafički, onda to izgleda kao jedna velika pita u puno boja, jer otprilike 20-ak je različitih sustava informacijskih u kojima pojedini muzeji obrađuju svoju građu. S time da u nekim muzejima čak imamo situaciju da se zapravo građa ne obrađuje u jednom jedinstvenom informacijskom sustavu, nego različite zbirke prema vrstama građe obrađuju zapravo svoju građu u čak nekoliko informacijskih sustava unutar jedne ustanove. Zašto je to sve bitno? Zato što vam želim pokazati zapravo da nije važno koju vrstu građe obrađujete, niti u kojem informacijskom sustavu, da se KAM može primijeniti na njih sve. Dakle, kao što
smo na početku spomenuli, pravilnik je gotov i zapravo sad nam slijedi njegovo testiranje. Samo testiranje je od iznimne važnosti jer se zapravo njime treba utvrditi primjenjivost KAM-a u pojedinim zajednicama i na različitim vrstama građe. Upravo će nam testiranje pokazati u kojoj mjeri se zapravo sadašnja praksa upisa u muzejima poklapa sa pravilima koja su predviđena u KAM-u, a u kojoj mjeri su sa druge strane potrebne nekakve prilagodbe, te naravno koja je tu potreba zapravo i za dodatnom edukacijom unutar muzejske zajednice. Naravno, to se odnosi i na ostale, na arhivsku i na knjižničnu zajednicu, međutim, mi se ovdje naravno fokusiramo na našu muzejsku zajednicu. Sama primjena KAM-a dovela bi dakako do kvalitetnijeg unosa podataka, do bolje dostupnosti građe korisnicima, do mogućnosti razmjene podataka i do poboljšanja radnog procesa, kao što sam već ranije spomenula. Sve to možemo slobodno reći da vodi prema većoj vidljivosti hrvatske kulturne baštine. A tko i kako bi zapravo trebao to testiranje provoditi? Dakle, u testiranju će sudjelovati različite vrste knjižnica, arhiva i muzeja, odnosno muzejskih zbirki. Testiranje se također provodi i unutar institucionalnih ili međuinstitucionalnih projekata. Preporuka je svakako da samo testiranje provode djelatnici koji su već upoznati sa KAM-om, odnosno koji su barem sudjelovali u nekom od edukacijskih programa. Sam testni opis treba obuhvatiti zapravo sve jedinice opisa koje su navedene u KAM-u, znači jedinica građe, agent, mjesto, vremenski raspon, a koje je dakako moguće identificirati u nekom formatu, odnosno informacijskom sustavu, te uključujući i njihove međusobne odnose. Također, predviđeno je testiranje različitih vrsta građe na različitim vrstama medija. E sad, što je to što se testira? Dakle, sve ustanove trebale bi testirati dakle, jednu analognu zbirku, jednu digitalnu zbirku, minimalno jednu jedinicu kartografske građe, jedan rukopis koji može uključivati dakako i korespondenciju, zatim 5 zvučnih ili audiovizualnih jedinica građe, minimalno jedan notni zapis, 5 nekakvih slikovnih jedinica koje bi trebale uključivati različite oblike, odnosno medije ili njihovu kombinaciju koje su ovdje na slajdu navedeni, te jednu jedinicu građe na nekom mikroobliku. Znači, pokušalo se ovdje doista obuhvatiti sve mogućnosti građe koje se mogu naći u pojedinim baštinskim ustanovama. Naravno da u konačnici odabir građe će uvijek ovisiti o tome u kojoj se ustanovi provodi samo testiranje, te da li pojedina ustanova ima određenu građu. Naravno da se ne očekuje da će umjetnički muzej recimo testirati nekakav prirodoslovni objekt. Ali mi smo morali negdje na jednom mjestu popisati sve ono što je potrebno testirati. Sad kad idemo na specifičnosti za muzejsku zajednicu, ovo je ono što bi se dakle testiralo unutar muzeja. Minimalno dakle nekakve 2 kartografske jedinice, dakle da bude jedna karta i jedan atlas, nekakvih 6 umjetničkih predmeta,
poput slike, skulpture i različite druge vrste umjetničkog obrta ili umjetnina, 5 nekakvih uporabnih predmeta, tu smo pokrili i arheologiju i namještaj, tehničke uređaje, to može biti nekakav etnološki materijal, dakle ovisno o tome u kojem se muzeju provodi samo testiranje, 2 nekakva odjevna kompleta poput uniforme ili narodne nošnje, zatim 3 jedinice iz dokumentarne građe i 5 prirodoslovnih objekata. Dakle, doista široka lepeza predmeta kako bi se pokrili svi muzeji i zbirke. E sad, osim same jedinice građe, predviđeno je testiranje i drugih jedinica opisa, kao što su agent, mjesto i vrijeme. Kod agenta, dakle, potrebno je obuhvatiti identifikaciju 5 osoba. Poželjno je da jedna ima nekakav višestruki identitet. Zatim identifikaciju, odnosno opis 5 korporativnih tijela u užem smislu, 2 grupe i 2 korporativna sastanka. Što se tiče mjesta, znači predviđeno je 2 fizičko-geografska mjesta te 5 društveno-geografskih mjesta, što suvremenih, što povijesnih. Tu su uključeni i arheološki lokaliteti ili graditeljski kompleksi. Dalje, ako je moguće, za vremenski raspon potrebno je obuhvatiti 1 stoljeće, desetljeće ili godinu i 1 raspon stoljeća, desetljeća ili godine. Na koji način će se raditi samo testiranje? Znači, na taj način da ćete vi odabranu građu, napravit ćete opis u vašem informacijskom sustavu kojeg inače koristite, samo ćete pritom koristiti odredbe iz SKAM pravilnika. Testni zapisi se dostavljaju u elektroničkom obliku, u Wordu ili Excel datoteci ili eventualno nekom drugom obliku izvoza podataka koji podržava vaš informacijski sustav. Uz to bit će potrebno ispuniti jedan upitnik i tablicu elemenata koji će biti sastavni dio samog testiranja. Potom će koordinacijsko tijelo to zapravo sve analizirati i vidjeti koji je to, koji su zapravo rezultati i gdje treba možda nešto izmijeniti. Ovo je primjer tablice koju ćete popunjavati prilikom samog testiranja, znači imat ćete naziv elementa i treba ćete zapravo označiti da li je odredba u skladu sa postojećom praksom, da li zahtijeva promjenu prakse ili nekakvu nadogradnju formata ili sustava ili možda imate nekakvu napomenu. Naravno da ćete ispunjavati samo one elemente koje ste koristili prilikom obrade vaše građe, dakle neće svatko od vas ispunjavati iste elemente, niti će svatko ispunjavati sve elemente. Znači, ako nemate elemente za određeni dio opisa, naprosto ih nećete koristiti niti ispuniti. Uz tablicu, dakle, ustanova će popunjavati jedan jedinstven upitnik o tom kako zapravo pravilnik utječe na sam radni proces obrade građe. Upitnik sadrži nekakvih 7 pitanja sa ponuđenim odgovorima koje ćete onda vi tamo zaokruživati. Ovo je prijedlog ustanova koje su već sad potvrđene da će zapravo sudjelovati u tom testiranju. Znači, pokrili smo svih 6 vrsta muzeja i pokrili smo većinu ovih korištenih informacijskih sustava. U nekim institucijama, kao što sam rekla ranije, imamo i po nekoliko
različitih informacijskih sustava koji se koriste, pa nam je to onda ujedno jedna institucija zapravo pokrije nekoliko informacijskih sustava. Sad, nakon ovog jednog uvodnog dijela, htjela bih vam zapravo na primjeru iz prakse malo pojasniti to o čemu smo pričali, a onda ćemo preći na konkretniju analizu. Ovdje sam ja odabrala jednu dopisnicu zbog toga što je to vrsta građe koja se, ajmo reći, može naći u gotovo svim muzejima. To su nekakvi općeniti podaci o toj jedinici građe koji bi bili dostupni da je predmet na nekakvoj izložbi. I onda ovoga, kad krenemo to analizirati, znači cijelo prvo poglavlje pravilnika zapravo je posvećeno stvarnom prikazu jedinice građe, odnosno radi se o isključivo o predmetima, o jedinicama građe koji na sebi imaju nekakve informacije, nekakav tekst koji je izvorno nastao sa samom jedinicom građe. U ovom slučaju, evo da se vratim, znači ta dopisnica ima nekakav svoj tekst koji je nastao zajedno s njom, tako je zamišljena, pa onda možemo reći da ona ima podatke za stvarni prikaz. Stvarni prikaz je nešto što muzealci obično bilježe, a da toga nisu ni svjesni, unutar kategorije natpisi i oznake, gdje ćemo u jednom nestrukturiranom obliku zabilježiti, kao što je ovdje navedeno, zapravo sve podatke koji nam se nalaze na jedinici građe, a nastali su s njom. Zašto nam je taj stvarni prikaz važan? Zato što ćemo poslije iz njega izvaditi pojedine informacije za druge bitne elemente opisa same jedinice građe. Tako ćemo, recimo, odavle izvući podatak za naslov, za odgovornost o tom naslovu, za mjesto nastanka, ponekad i za vrijeme nastanka i slično. Nakon što to smo zabilježili u jednom nestrukturiranom obliku u našim informacijskim sustavima, koristit ćemo ih kasnije u strukturiranom obliku. Drugo poglavlje nam pokriva identifikaciju jedinice građe, dakle tu ćemo zabilježiti koja nam je razina opisa, da li se radi o pojedinačnom dijelu, skupnom, zbirnom ili sastavnici, ta vrsta odnosno naziv, nekakav identifikator. Tu ćemo naići na podatak, na element opisa koji se zove usvojeni naslov dijela. Razlika između usvojenog i ovdje ranije glavnog stvarnog naslova na 1.4 je u sljedećem. Dakle, glavni stvarni naslov je nešto što mi preuzimamo sa jedinice građe u onom obliku u kojem nam se pojavilo tamo, tako da bi to bilo ovo za ratnu pripomoć, jer nam tako piše na samoj dopisnici. Međutim, taj glavni stvarni naslov koji smo mi dužni zabilježiti nije nam uvijek dovoljno precizan za opis naše jedinice građe. U ovom slučaju, ako mi zabilježimo samo za ratnu pripomoć, kasnije nam može biti problem je li to dopisnica, to može biti možda nekakav plakat ili priručnik, znači može se raditi o različitim vrstama, nije nam dovoljno specifična za tu pojedinu jedinicu građe, pa ćemo mi onda napraviti još jedan takozvani usvojeni naslov dijela. Pravila za to kako ćemo ga napraviti naći ćemo u poglavlju 2.8, a mi smo ovdje dodali, dakle, razlikovni element dopisnica kako bi time preciznije odredili o čemu pričamo. U poglavlju 3 sadržani su elementi vezani uz tematiku i sadržaj jedinice građe. Primjerice, možemo ovdje zabilježiti predmet, odnosno tematsku odrednicu, to je Prvi svjetski rat, pa onda oblik ili žan, to nam je ratna dopisnica, pa nekakav stil, jezik i pismo sadržaja. Dakle, sve su to elementi koje mi možemo uredno pronaći u našim informacijskim sustavima
zato jer su naši sustavi temeljeni između ostalog na onom našem pravilniku o dokumentaciji. I upravo ove sivo označene odrednice, ti elementi su zapravo ono što mi nalazimo u našim informacijskim sustavima i to je svojevrsni, rekla bih pod navodnicima, prijevod elemenata iz pravilnika čisto da se lakše snalazite. Inače, na kraju samog pravilnika postoje različiti dodaci, a jedan od njih je i zapravo mapiranje prema nekakvim glavnim standardima u knjižnicama i arhivima, a za muzeje to će biti mapiranje prema našem pravilniku o dokumentaciji. Dakle, da vi kad ste na određenom elementu opisa u pravilniku, pogledate si u toj tablici i znate čemu taj element iz pravilnika odgovara u našem pravilniku o dokumentaciji, odnosno ujedno u vašem informacijskom sustavu. Kod materijalnog opisa, znači to je nekakav opseg, dimenzije, materijal, tehnike. Sad tu kod materijala i tehnika postoji jedna granulacija koja se možda u muzejima ne koristi često, ali kasnije ćete vidjeti na primjeru da može biti itekako korisna. Znači možete ostati na razini materijal i tehnika cjeline ili možete granulirati na materijal i tehnike podloge, odnosno nanosa. Peto poglavlje se bavi životnim ciklusom jedinice građe, znači tu na neki način bilježimo sve s čime se naša jedinica građe kroz svoj život susrela, nekakvu upotrebu i povijest, način nabave, stanje, nekakve konzervatorske postupke. Sad, dio tih podataka su podaci koji se inače u našim informacijskim sustavima nalaze unutar same primarne dokumentacije, ali konzervacija i restauracija je nešto što mi zapravo bilježimo unutar sekundarne dokumentacije naših sekundarnih fondova. No, to ne bi trebao predstavljati nikakav problem zbog toga što informacijski sustavi za obradu muzejske građe obično predviđaju i nekakav sustav za obradu sekundarne dokumentacije i međusobno su povezani. Dakle, vi ako imate nekakav elaborat o konzervatorskim zahvatima na pojedinom predmetu, vi ćete njega evidentirati kroz sekundarnu dokumentaciju i tamo ćete ga svakako povezati sa samim predmetom na koji se on odnosi, pa će vam to sve u vašem sustavu biti prikazano. Dostupnost i uporaba jedinice građe, dakle tu se radi o elementima opisa koji nam, na primjer, mogu reći ako se radi o predmetu koji je za čiji pristup su potrebni posebni tehnički uvjeti, onda ćemo si to pribilježiti. Primjerice, ne znam, pada mi na pamet numizmatička zbirka koja može imati sitne kovanice, pa za pristup toj građi nam možda je potreban mikroskop ili povećalo, pa ćemo si onda to ovdje pribilježiti. Što se tiče online pristupa, naravno da tu ćemo zabilježiti URL na kojem je predmet dostupan ako je objavljen online. A što se tiče same dostupnosti pojedinih primjeraka, uvijek ćemo zapravo tu bilježiti da su sve jedinice građe u muzejima dostupne su u skladu sa Zakonom o muzejima i onim pravilnikom o uvjetima i načinu ostvarivanja uvida u muzejsku građu i muzejsku dokumentaciju. Nema tu neke mudrosti velike. I onda preskačemo dakle 7, 8 i 9 poglavlja zato što nam se ona ne tiču dakle jedinice građe, već se tiču opisa agenta mjesta i vremenskog raspona i dolazimo na poglavlje 10 gdje zapravo bilježimo odnose među jedinicama građe. U ovom slučaju znači ta naša dopisnica je sastavni dio jednog albuma i onda tu možemo zapravo izgraditi odnos dijela i dijela, ona je dio albuma Razglednica ratna sjećanja 14. do 16. Kad govorimo o odnosu dijela i agenta,
Mi ćemo to zabilježiti pod uporabu i povijest, recimo, gdje ćemo pribilježiti da je taj odbor Zagrebačkih gospođa za ratnu pripomoć bio naručioc same dopisnice. Odnos djela i stvaratelja, dakle, to su podaci o izradi gdje ćemo bilježiti Miljenka Đurića kao autora te dopisnice. Odnos dijela i mjesta, to nam je mjesto nastanka, Zagreb. I odnos dijela i vremenskog raspona je zapravo vrijeme nastanka 1915. Ono što bi tu samo htjela jasno istaknuti kod ovih odnosa. Vi ste svaki taj odnos izgradili onog trenutka kada ste određeni podatak zabilježili u vašem informacijskom sustavu. Dakle, kad ste vi napisali da je autor Miljenko Đurić, vi ste izgradili odnos između dijela i stvaratelja. Kad ste upisali da je mjesto nastanka Zagreb, izgradili ste odnos između dijela i mjesta. Kad ste upisali vrijeme nastanka 1915. izgradili ste odnos između dijela i vremenskog raspona. Dakle, nijedan od tih podataka vi zapravo ne bilježite više puta. Onog trena kad ste ga prvi put zabilježili, vi ste zapravo taj odnos uspostavili. I tu je jako važno još za istaknuti da se kao prilog pravilniku nalazi dodatak sa popisima uloga. Znači, upravo taj popis uloga vam zapravo služi kao nekako pomagalo za uspostavljanje odnosa između dijela i agenta. Tamo možete naći doista širok popis mogućih uloga. Prije nego zaključimo, nakon ovog jednog laganog pregleda, preći ćemo zapravo na analizu nekoliko, dva konkretno umjetnička predmeta koje je pripremila kolegica Ivana Gržina, kako ne bi ostali samo na ovim, ajmo reći, papirima i nekakvoj dokumentarnoj građi. Kolegica nam je pripremila primjere iz umjetničkih zbirki. Sad ću ja otvoriti to. Evo ga. Pa predajem riječ kolegici Gržina da vas uputi u ove primjere. Izvolite. Dobar dan. Evo, još jedan pozdrav od mene. Dakle, moj zadatak je bio da na neki način simuliram testiranje pravilnika na dva primjera likovne građe. Vidjet ćete, radi se o jednom primjeru skulpture i jedne slike. Kako bih, odnosno da simuliram to testiranje kroz nekakav osvrt na našu svakidašnju praksu opisivanja u okviru sustava u kojima radimo, koji se pak, kao što je Jelena više puta spominjala, opet oslanjaju na naš još uvijek važeći pravilnik o sadržaju i načinima vođenja muzejske dokumentacije o muzejskoj građi. Također ćete primijetiti da s obzirom na kuću iz koje ja dolazim, mi koristimo i M++ i modular, koji zapravo se zasniva u najvećoj mjeri na tom M++-u i vuče većinu podataka, ali isto tako dio naše građe je prezentiran u okviru digitalnog repozitorija Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti DISBI, gdje su malo drukčije se opisuje ta građa. I zapravo je i uočljiva razlika u pristupu, jer je katalogizator druga osoba, konkretno s obzirom na to da je DISBI izrastao pod okriljem knjižnice HAZU. Katalogizator naš je naša knjižničarka koja je upravo zbog specifične pristupa prakse. Molim?
Oprosti, da li si ti digla svoju prezentaciju ili mi ne vidimo? A, evo, sad ćemo. Nije još... Oprosti, onda nas metni. Evo, sad ćemo. Dok Jelena tehnički rješava ove stvari, dakle, kao što sam rekla, naprosto je onda i pristup katalogizatora nešto drukčiji, jer je kolegica koja je knjižničarka, koja unosi te, odnosno opisuje ovaj, u okviru Disbija i naviknutija na nešto strukturiraniji način opisivanja nego što smo možda mi u muzejima. Jel vidite sad prezentaciju? Iva? Ne. Ne? Ne. Sad ćemo još jedan put. Možda moraš ugasiti ovo. Ne znam što sam želim skrenu. Naravno, sve smo isprobali, sve ovaj funkcionira, sigurno će i sad funkcionirati. Evo dok cure ovaj, to pokrenu. Vjerujem da vam je jako koristilo Jeleno izlaganje, bilo je zaista inspirativno, pregledno, još jedan put smo pročešljali cijeli pravilnik, čak smo dobili i primjere, evo, ja iskreno se zahvaljujem već sad kolegi Jeleni, jako nam je to koristilo. Evo, sad vidite? Ne. Jelena, jesi ti... Jelena, jesi ti izašla iz svoje ono... Jesam, sad ću još jedan put. Molim te. Imamo vas sad? Imamo, vidimo vas, hvala. No, evo, sorry. Sad možemo, jel? Evo ga, samo malo prije nego što počnemo. Malo ćemo se vratiti zapravo na ovaj slajd koji je Jelena već pokazala. Dakle, koji su ovi zajednički elementi. A vidjet ćete zapravo da ih i kako budem... provlačila zapravo primjer kroz te elemente opisa, vidjet ćete u zagradi zapravo kako mi njih nekako u praksi i zovemo. Ovo je prvi primjer, radi se o mramornoj bisti Markiza de Piena, koji je i Žana Batista Carpoa, dakle Markiza de Piena koji je i donirao tu bistu Strossmayer galeriji i ona je postoji u okviru zbirke starih majstora. Dakle, ovdje možete vidjeti, kao što sam već spomenula, sa jedne strane je zapravo ispis ove kataloške jedinice za bistu iz M++-a. Gore je zapis ovaj iz screenshot zapisa u moduloru, a ovdje dolje desno jest zapravo opis te jedinice građe u Disbiju u okviru sustava Indigo. Ja sad ne vidim ovo gore, možemo mi ovo malo pomaknuti jer ja ne vidim. Aha. Samo malo, imamo mali tehnički problem. Aha, pa ćemo podignuti. Aha. Dakle, na isti način sam pristupila kao što vas je Jelena ovaj, provela u ranijem primjeru. Dakle, razina opisa, riječ je o pojedinačnom dijelu. Naziv ili vrsta je zapravo ekvivalent onoga što je nama vrsta, odnosno naziv predmeta. Dakle, u konkretnom slučaju riječ je o skulpturi, a identifikator dijela nije ništa drugo nego inventarna oznaka. Kada je pak riječ o naslovu,
Ovdje, s obzirom na to da je riječ o skulpturi, mi ne možemo, nemamo, dakle, glavni stvarni naslov, ne možemo posegnuti za pravilima o oblikovanju tog naslova, već moramo posegnuti za nekim usvojenim naslovom. Dakle, i to je naslov koji dodjeljuje katalogizator na temelju nekih karakteristika dijela, nekih izvora, i vi u pravilniku možete pronaći upute kako se on formira. Dakle, a kada govorimo o vrsti usvojenog naslova, dakle, to je nadomjesni naslov. Potom stvaratelj, dakle, i ovdje, dakle, navodimo ga kroz usvojeno ime za osobu, a to je Campo Jean-Baptiste, onako kako ga navode kao preferirano zapravo oblik i Ulan i Vijaf. Izvorni natpisi i oznake, koji su zapravo ekvivalent s jedne strane elementa kojeg mi imamo, dakle, u bazi signatura, u sustavu, dakle, N++ signatura, odnosno i natpisi i oznake, ovisno naravno o vrsti predmeta. Dakle, i ovdje prema pravilima, prema odredbama pravilnika, dakle, navodi se, poštujući, dakle, redoslijed, dakle, i znakove kako doista jesu, prenose se sa samog predmeta. Iako sam ovdje slijedila kao i Jelena redoslijed tih elemenata kako ih navodi pravilnik, ipak mala iznimka zapravo su mjesto i vrijeme nastanka, upravo zbog toga što je, s obzirom na vrstu građe kojom se ovdje bavim, riječ o elementima koji na neki način među prvima se navode u opisu, pa čisto zbog toga su našli mjesto ovdje, a ne tamo gdje se ti elementi nalaze u okviru pravilnika. Pa nema potrebe da ću. Molim ugasiti mikrofon. Dakle, mjesto nastanka... Oprostite, mislim da netko ima uključen mikrofon, tako da čujemo... Čujemo nekoga. Samo malo. Ne vidim sad ekran, kolegica mjuta. Aha. Dakle, i ponovno, dakle, usvojeno ime za mjesto, odnosno Rim. Dakle, to sad naprosto ovisi o vašem pristupu i sustavu. Dakle, usvojeni oblik, konkretno ovdje kao usvojeni oblik odabrano ime mjesta na jeziku opisa. A onda je naravno varijantni oblik bio, onda, na primjer, bio Roma, dakle, na, ili slično. Vremenski raspon je ništa drugo nego vrijeme nastanka, dakle, 1862. godina. A kada je riječ, dakle, o predmetu, to su zapravo ono što mi nazivamo tematskim odrednicama, dakle, to je ovdje portret, dakle, kad može biti u nekom drugom slučaju bilo što drugo. Opseg, dakle, jedan komad, materijal mramor, dimenzije, dakle, u ovom slučaju je samo visina, način nabave dar, i to je identičan, dakle, element kakav poznajemo, uz napomenu o nabavi koja odgovara zapravo onim ostalim podacima iz skupine podataka o nabavi, primjerice osoba, mjesto, vrijeme itd. Dakle, u konkretnom slučaju Bistu je 1911. darovao Markiz de Pien, dakle, ovdje je riječ o nestrukturiranom tekstu, ali moguće je, dakle, oblikovati taj podatak i koristeći ovaj strukturirani oblik, ali morate, dakle, konzultirati pravilnik. Stanje primjerka, dakle, to je ono što je stanje predmeta, i naravno, kao što je kolegica već ranije pokazala, dakle, dostupnost primjerka. Kada je riječ o odnosima, i ponovno
ću tu ponoviti, dakle, da su ti odnosi uspostavljeni već bilježenjem podataka u odgovarajuće elemente opisa. Dakle, kad ste vi upisali podatke o autoru, stvoren je odnos, dakle, djela i stvaratelja. Ovdje, dakle, navodim samo neke, iako, dakle, doslovno je to moguće primijeniti na puno više ovih elemenata opisa koje smo naveli. Dakle, ovdje odnos djela i agenta u konkretnom slučaju, dakle, stvaratelja, dakle, kipar, odnos primjerka i agenta, dakle, darovatelj, gdje ponovno primjenjujemo zapravo kao usvojeno ime njegovo, koristimo način kako se navodi u VIAF-u. Iako vi možete u nekim situacijama, to ćete vidjeti u pravilniku, koristiti i nekakav brojčanoslovni identifikator iz nekih sustava, dakle, umjesto ovakvog navođenja imena. Potom odnos dijela i mjesta. Ovdje konkretno mjesto nastanka, s time što može to biti naravno i mjesto nabave, može biti i slično nešto. I na kraju ovdje odnos dijela i vremenskog raspona, gdje ovdje konkretno riječ o vremenu nastanka, može biti vrijeme restauracije i bilo što slično. Ovdje bih možda vam samo htjela ukazati, ja ne mogu, nešto mi ne, samo malo, aha, čekaj, neka se vratimo baš na ovo usvojeno ime za osobu, pa da vidite zapravo kako ova dva različita sustava dakle, u kojoj se opisuje ovaj isti predmet, kod nas u kući su različita usvojena imena, naprosto zbog toga, evo, s desne strane, kao što sam već spominjala, kolegica je kao knjižničarka nešto naviknutija konsultirati onda izvore, pa je onda koristila ovaj oblik kako ga, preuzimajući ga iz ulana. Ovo je drugi primjer, riječ je o slici koju sam odabrala zbog toga što pak nudi nešto drukčiji, nešto širi broj tih elemenata koji su nam zahvalni za tu testiranje, a s druge strane onda i ti setovi kombinacija su možda ilustrativni. I ovdje je riječ zapravo o predmetu iz zbirke starih majstora. Ponovno je riječ o pojedinačnom dijelu, dakle, ponovno naziv ili vrsta, ono što nazivamo vrsta, odnosno naziv predmeta, a to je slika, identifikator dijela, odnosno inventarna oznaka, i ponovno usvojeni naslov, dakle, Bogorodica s djetetom i dva kerubina, i taj je usvojeni naslov nadomjesni naslov. S druge strane, varijantni naslov koji je također nadomjesni je Bogorodica s malim Isusom i dva anđela, i kojeg je poželjno navesti, dakle, u sustavu i ovdje u napomeni o identifikaciji dijela, jer postoji, dakle, i taj element, kaže se da je varijantni naslov onaj koji se javlja u starijoj literaturi i muzejskim katalozima, dakle, nije nam nebitno navesti i taj podatak. Stvaratelj, dakle, u svoje ime osobi Pier Francesco Fiorentino, ponovno zapravo se referiramo na ulan. Mjesto nastanka u ovom slučaju nije grad, nego je Italija. I vremenski raspon je, dakle, cijelo vrijeme nastanka, cijelo stoljeće, a ne konkretna godina. Opis sadržaja je zapravo opis te slike. Dakle, slika prikazuje Bogorodicu djetetom koju sa svake strane okružuje po jedan kerubin i u pozadini se vidi krajolik. Predmet, odnosno tematske odrednice, Bogorodica, dijete, Isus, kerubini, a područje
Dakle, sakralno slikarstvo, talijansko slikarstvo ili već moglo bi se još na cijeli niz načina to odrediti, a to opet nije zapravo nebitno za korisnike neke buduće, dakle, s obzirom na neke druge kriterije pretraživanja, jer možda upravo žele pretraživati samo neke primjere sakralne tematike. Opseg ponovno jedan komad, ovo su dimenzije i ovo je recimo zahvalan primjer, kao što je kolegica ranije spominjala, jer dakle, kao što smo ranije naveli, dakle, materijal, mramor, ovdje možemo granulirati taj zapis, dakle, možemo posebno definirati materijal podloge i materijal nanosa, s time što može naprosto pisati samo drvo pa ostanete na toj razini. Međutim, u ovom konkretnom slučaju mi znamo i o kom se drvetu radi, dakle, pa je to topola, odnosno materijal nanosa je tempera, odnosno tehnika tempera na dasci ili slikanje temperom na dasci ili već kako to navodite. Povijest dijela, odnosno primjerka, je ekvivalent onoj uporabi povijesti predmeta iz skupine podataka o pridruženim informacijama. Dakle, ovdje konkretno da je slika nabavljena u Firenci 1877. posredovanjem Nikole Voršaka, da je kupljena pod jednom atribucijom, dakle, i da je bilješka na talijanskom jeziku koja je ispisana na papiru koji je bio zalijepljen na poleđine slike pruža, dakle, izvještaj o povijesti slike i u koju je godinu datirana ta bilješka i koju potpisuje i uopće kako je identificirana ta osoba koja je tad službovala u određenoj crkvi, te da je u galeriji sačuvana starija fotografija slike s okvirom koji upravo odgovara opisu iz pisma toga posrednika biskupu Strossmayeru koji je bio i donator. Ovdje vam pokazujem zapravo poleđinu te slike prije konzervatorsko-restauratorskog zahvata, vidjet ćete i zašto vam to pokazujem. Dakle, ova slika je vrlo zanimljiva. Dakle, zahvalan primjer zbog onoga što se zove dodatni natpisi i oznake i odgovara natpisima i oznakama kakve mi poznajemo. Ovdje, umjesto da vam sad prepisujem cijeli taj tekst, naprosto u uglasu zagradu vam navodim, dakle, da se može navesti potpuna transkripcija bilješke na talijanskom jeziku na papiru koja je do zadnjeg konzervatorsko-restauratorskog zahvata bio prilijepljen na poleđini slike. U napomeni o dodatnim natpisima i oznakama onda se navodi, dakle, da je na stražnjoj strani bio prilijepljen papir s tim bilješkama. Način nabave je dar, a u napomeni o nabavi koja odgovara onim ostalim podacima kao u prošlom slučaju, dakle, iz skupine podataka o nabavi, da je sliku 1883. poklonio biskup Josip Juraj Strossmayer. Ovdje vidite stanje primjerka, odnosno stanje predmeta, i ovdje pak imamo i ovaj element konzervacije i restauracije, dakle, koja odgovara onim našim konzervatorsko-restauratorskim postupcima i skupine podataka o popratnim dokumentacijskim fondovima, kao što je Jelena već rekla, naprosto je sad pitanje sustava kako će povezivati te podatke, dakle, kod nas je to u okviru sekundarne dokumentacije. Potom dostupnost primjerka. I ovdje samo neki, dakle, odnosi, odnos dijela i agenta, odnosno dijela i stvaratelja, dakle, slikar, odnos primjerka i agenta, dakle, darovatelj, potom odnos dijela i mjesta, dakle, konkretno mjesto nastanka, dijela i vremenskog raspona, vrijeme nastanka i odnos, dakle, stvaratelja i vremenskog raspona, vrijeme djelovanja samog stvaratelja, što nije nebitno pri nekakvom vremenskom određenju, užem samog nastanka ove slike. Evo, to bi bila dva ta relativno jednostavna primjerka. Evo, sad možemo polako zaključiti, samo trenutak. Okay. Evo, ja
se zahvaljujem. Evo, sekundu samo, Snježana, molim te. Da pointiramo priču. Samo je to sa dijeljenjem ekrana malo ok. Evo, jel se vidi? Jel se vidi prezentacija? Vidi se, vidi. Dobro. Ok. Evo, ono ovoga što smo mi zapravo u ovoj prezentaciji htjeli na kraju krajeva postići je prikazati zapravo da će se pravilnik sada u ovoj fazi, dakle, testirati u svim baštinskim zajednicama na različitim vrstama građe. To testiranje bi nam trebalo pokazati razinu primjenjivosti KAM-a na različite informacijske sustave, te u konačnici sama analiza testiranih materijala zapravo pokazati koja je potreba za izmjenama i dopunama bilo radnih procesa u našim institucijama, bilo naših informacijskih sustava, bilo u konačnici samog pravilnika. Druga stvar koju smo ovdje htjeli prikazati jest da bez obzira u kojem informacijskom sustavu radili, koju vrstu građe obrađivali, da je pravilnik ipak barem na jednoj osnovnoj razini svakako primjenjiv na sve vrste građe, da daje taj jedan set zajedničkih elemenata neovisno o tome o kojoj građi se radi i na toj razini zapravo omogućava taj jedan jedinstveni opis, a onda je zapravo na svakoj zajednici, odnosno na svakoj pojedinoj instituciji, da širenjem tog osnovnog opisa zapravo dodaje neku vrstu dodane vrijednosti unutar svog sustava. Dakle, nadogradnju samog opisa, nadogradnja će ovisiti o tome da li se opis predmeta radi u arhivu, knjižnici i muzeju i tu će zapravo pojedina zajednica se razlikovati. Ali onaj najosnovniji set podataka će za jednu te istu vrstu građe uvijek biti isti u svim zajednicama. Evo, toliko od nas, hvala vam i spremni smo za pitanja. Evo, zahvaljujem Jeleni i Ivani. Ovo je bilo jako inspirativno i korisno. Ja sam uživala kao i uvijek. Izabrali ste odlične primjere. Mislim da će biti jako korisni, da su jako ste lijepo napravili pregledno usporedbe, dakle, ajmo to nekako nazad, preveli ste na uobičajeni, kolokvijalni, već ustaljeni, poznati muzejski jezik, ono što se koristi u pravilniku, jel tako? I mislim da smo malo demistificirali neke pojmove i neke metapodaktovne ove kategorije. Meni se, ne znam koliko su kolegice i kolege, a vjerujem da jesu, su mogli vidjeti do koliko minucioznih detalja omogućava nam KAM da opišemo naše različite muzejsku građu, odnosno predmete koje se nalaze u muzejima. Pa čak i do poleđine, natpisa, vrste drveta, topola. Dakle, zaista nam pravilnik, ne samo što je obiman, ti si malo uplašila ljude sa njih 800 kartica, ali naravno da nisu 800, nego filtriranjem dođemo do onog što nam treba. Dakle, on ne samo da je obiman, nego je stvar u tome što on zaista pokriva različite aspekte i pruža mogućnosti onome ko radi stručnu obradu da zaista sve što želi o svom muzejskom predmetu i zapiše, ali na jedan standardiziran način da se opisi istog predmeta u različitim institucijama ne opisuju na različite načine kako sad, nažalost, imamo situaciju. Ja sam još samo htjela pitati prije, pošto nemamo nekih još za sad napisanih pitanja, ja sam samo htjela vas dvije pitati da li je vama, dok ste ovo pripremalo, se to učinilo friendly, jednostavno ili
onako iskreno ruku na srce ili vam je radilo neki problem? Evo. Što vam je? Samo sam mjuta, Jelena. Sorry. Dakle, meni se čini da je upravo mogućnost filtriranja ta koja omogućava zapravo dosta klizno snalaženje po samom pravilniku. Da, on je užasno obiman, on ima užasno puno pravila, ali to je zbog toga što on pruža mogućnost vrlo, vrlo fine granulacije kod pojedinih dijelova opisa. Na kojoj razini ćemo se mi zadržati, koliko ćemo mi pojedini opis granulirati, ovisi o tome koja je politika unutar naše institucije ili unutar naše zajednice ili u konačnici s kakvom vrstom građe se mi zapravo u tom trenutku bavimo. Znači, tamo gdje nam ta granulacija nije potrebna, mi ju naprosto nećemo koristiti, pa ćemo tako za većinu vrste građe ostati na nivou materijali i tehnike, nećemo granulirati to na materijali tehnika podloge i nanosa, ali isto tako postoji vrsta građe za koju je ta granulacija jako važna. Ali kažem, ono što se meni osobno čini je da ta mogućnost filtriranja zapravo u konačnici korisniku pruža da van dobije zaista samo ona pravila koja mu trebaju, odnosno onaj popis elemenata opisa koji njemu u tom trenutku treba za njegovu vrstu građe. I u tom kontekstu doista mislim da je pravilnik user friendly. Ono što naravno preporučam svima prije nego što krenu raditi sa pravilnikom je da pročitaju uvodno poglavlje, da se malo upoznaju sa samim temeljima tog pravilnika, da svakako pogledaju pojmovnik gdje su određeni termini koji su u pravilniku koriste, na koje mi možda unutar muzejske zajednice nismo toliko navikli, na jednom mjestu popisani i objašnjeni isključivo u kontekstu korištenja u KAM pravilniku, a ne općenito. I smatram da je to jako, jako važno. Također mislim da je bitno da pravilnik ima te usporedne tablice koje omogućavaju onda korisniku zapravo da vidi kad se nalazi u određenom elementu pravilnika čemu to zapravo odgovara unutar njegove zajednice, u njegovom informacijskom sustavu. Ta mapiranja su nam jako važna i jako nam je važan taj popis uloga koji nam zapravo omogućava da na ispravan način bilježimo uloge pojedinih agenata prema jedinicama građe koje opisujemo. Snježana, mjutana si. Hvala ti. Šta kaže Ivana, ovi su primjeri bili fascinantni, odlični. Baš su bili jako inspirativni, jako lijepo obrađeni. Tim više što su kolegice i kolege imali dosta upita što se tiče likovne građe i obrade likovne građe. Pa evo onda prije nego što Ivana još kaže riječ dvije, koje ove su prezentacijama bila sjajna, ja pozivam sve sudionike ove radionice da osim što u svojim javljanjima za potvrde za sudjelovanje i napišu ono što ih još zanima, o čemu bi voljeli još poslušati, svoje neko pitanje koje im se iskristalizira, a sad ga nisu evo napisali, nisu ga naveli, mi ćemo ga sigurno na našem stalnom odboru, jel da, razmotriti, poslušati, pokušati svi zajednički vam odgovoriti. Ali evo, pozivam vas da se javite što bi još željeli posebno, o čemu bi željeli još posebno da razgovaramo, kako biste vi što lakše prigrlili ovaj naš KAM i uveli svoju svakodnevnu stručnu praksu. Ivana, je li bio problem? Meni se čini da ovo sve bilo glatko. Primjeri su savršeni. Pa, ja moram priznati, ranije radionice smo koncipirali nešto drukčije. I onda sam razmišljala na jedan drukčiji način. Tada sam bila fokusirana na to kako ću u nekom primjeru iz kuće izvući što više toga što imamo mi u KAM-u. A sad išla sam drugim putem, pa morala sam malo nekad i razbijati glavu kako bih sad te koje sam već imala, kako bih prevela u naš jezik svakidašnji. Nije to posve jednostavno, mislim da je to naprosto pitanje vježbe. Da kad to malo uđe u rutinu, kad se uoče zapravo sve te paralele, da će to biti puno, puno jednostavnije. E,
Evo, cure, baš vam hvala na iskrenosti. Mislim da je jako važno kad se nešto promovira i kad o nečemu razgovaramo, da kažemo osim onih dobrih stvari i one eventualne neke male nedoumice do kojih je došlo, jer mnogi su ljudi skloni tome kad nalete na bilo kako da ih to odbije. Dakle, to je normalno i uobičajeno kao za sve u životu što koristimo i što nam je novo, da se moramo upoznati i sa terminologijom i sa načinom rada, ali pretpostavljam da će vam biti to jako korisno i da će ući u vašu svakodnevnu praksu, jer pravilnik nije tu da nešto naređuje i obvezuje, nego da ljudima olakša njihov stručni posao. Evo, to nam je bila primarna misija od prvog dana kad smo radili na KAM-u i nadamo se da će to tako i biti, a da će ovim testiranjem koje će se provoditi, koje će proraditi ekipa stručnjaka, što je kolegica Jelena već i napomenula, će još ukazati na te nekakve daljnje korake koje bi se eventualno trebali ili mogli zaobići, riješiti ili slično. I vrlo je zanimljivo vidjeti u tim različitim informacijskim sustavima, vidimo ima ih kod svakakih, pa i do Worda vidim, će biti zanimljivo vidjeti kako to ljudi rade. Ja nisam vidjela ni jedno za sad pitanje, osim što je bio jedan komentar gdje su se javili iz Muzeja Slavonije, kao jedni od muzeja koji testiraju, da oni koriste M++ i Modular. Evo, sad prenosim, jer u chatu obično nestanu ovi napisi koji pišu. Evo, ja sad pozivam da li bi se netko od sudionika javio s nekim pitanjem ili komentarom. Evo, sad je vaših 5 minuta. Snježana, ja se ispričavam, iz muzeja se javljamo, mi vas uopće sad nismo čuli. Čuli smo da ste spomenuli muzej u ovome kontekstu da koristimo i Modular i M++, jer smo u onoj tablici upisani samo kao M++, a mi čak u stvari više koristimo Modular, ali ne znam jeste nam sad postavili kakvo pitanje ili ste to samo iskomentirali, jer ne čujemo šta pričate. Pa jako mi je žao, jer vi ste već drugi koji kažu da me ne čuju. Ne znam, jel me čujete sad? Jako, jako tiho vas čujemo. Pa dobro, nisam ja tu važna. Važno je da smo čuli kolegice iz povijesnog muzeja. Da, i kolegicu, ja nisam tu važna, ali ja ću se, morat ćemo vidjeti šta mi je onda nešto sa laptopom, očito imam neki problem. Kolegice, evo, Jelena, hoćeš ti nešto u vezi Muzeja Slavonije što je bilo? Čisto... Evo da, podaci o korištenim informacijskim sustavima su dobiveni od MDC-a, ali su iz 20. ili 21. malo jesu zastarjeli, tako da ću ja svakako ofriškati u onoj tablici da vi koristite i Modular, da pače. Super mi je kad zapravo institucija koja vrši testiranje koristi više informacijskih sustava, iako to nije idealno za samu instituciju, nama je u ovom trenutku za potrebe testiranja zapravo to izuzetno korisno, tako da hvala svakako na informaciji. Evo, ako imate još kakvih pitanja, mi smo tu. Pitanja. Nema. Evo, ako nema pitanja, onda se ja svima zahvaljujem doista na sudjelovanju. Ukoliko vam neko pitanje padne na pamet naknadno, naravno možete pisati Snježani, možete pisati meni, kolegici Ivani. Vrlo rado ćemo pokušati odgovoriti na sva vaša pitanja i svaki vaš konkretan komentar ili opaska su naravno dobro došli nama za daljnji rad na pravilniku. Evo, hvala vam još jednom na sudjelovanju i lijepi pozdrav od nas. Pozdrav. Hvala cure, hvala Jeleni, hvala Ivani, hvala Ivi, Validži, našoj kolegici iz NDC-a, bez koje evo, mi bi se još lošije snalazili na našem Zoomu. Molim vas, evo, javite se, komentirajte, svi ćemo zajednički pridonijeti tome da nam KAM bude što bolji. Kao što vi znate, evo, nije na odmet još jedan put spomenut, da je zapravo KAM, u stvaranju KAM-a je sudjelovala i muzejska zajednica, vrlo vrijedno,
vrijedno, na brojnim sastancima, brojnim radnim grupama, pa evo, nećemo naše dječaštvo pustiti dalje u svijet, a da o njemu i dalje ne brinemo. Hvala vam na pažnji, hvala vam na pokazanom interesu i slobodno se. I nekoliko još tehničkih informacija na kraju. Dakle, snimak će biti na YouTube kanalu, a ja vas podsjećam da 31.5. imamo još jednu online radionicu u suradnji sa Muzejem za umjetnost i obrt. Tema će biti terminologija, prepoznavanje tehnike vođenja muzejskih fotografskih zbirki, pa ako ste zainteresirani, priključite se, biti će poziv, ali evo, ovo je najava jer većina muzeja ima te vrste građe kod sebe. Pa vjerujem da ćemo imati prilike čuti dobre sugestije stručne od kolegica Prsoli i Nekić. Sve vas pozdravljam još jednom, budite dobri i zdravi i do prve sljedeće prilike se vidimo. Pozdrav! Bog! Pozdrav!